Hvaljen Isus i Marija, poštovani župljani i gledatelji, nalazimo se ispred jaslica u Zaječkoj crkvi u župi uznesenja blažene djevice Marije u Zajezdi. Evo, nalazimo se pred jaslicama koje su uobičajeni prizor, uobičajena scena u svim našim crkvama ovo predbožićno i božićno vrijeme. Nalazimo se pred jaslicama gdje je prizor Isusovoga rođenja, gdje je prizor toga kako je Isus došao na svijet u krugu obitelji, u krugu ljudi koji su bili oko njega, svoje majke, blažene djevice Marije i svoga po očima svetoga Josipa. U jaslicama se ocrtava sve ono što je Bog kroz mnoga i mnoga stoljeća navješćivao, što je progovarao kroz različite proroke, kroz cijeli Stari Zavjet, istine koje je govorio o nama ljudima koje su bile upućene sa njegove strane. Doista, mnogi proroci, mnoga stoljeća prije Isusovoga rođenja svjedoče o tome kako je Bog obećao ljudima Spasitelja, kako je Bog obećao ljudima Emanuela, odnosno Boga koji će biti zauvijek s njima. I to se upravo dogodilo u božićnoj noći kada je odjeknula anđeoska pjesma, kada je odjeknulo veliko veselje pastira koji su imali priliku prvi vidjeti, prvi doživjeti Božje rođenje. Božje rođenje uvijek u nama vjernicima budi zanimljiva razmišljanja koja su prožeta posebno osjećajima topline, osjećajima ljubavi, mira, zadovoljstva i sreće, odnosno svim onim osjećajima koji nama vjernicima trebaju u svakodnevnom životu. Stoga je na poseban način, evo i slavlje Božića, uvijek jedna nova prilika da se vratimo na taj put mira, na put ljubavi, na put koji nam govori da trebamo biti zadovoljni u svojemu životu usprkos različitim problemima, usprkos nekim mukama koje se znaju dogoditi. Božićno otajstvo nam svjedoči da u životu sve ne može biti glatko, da ponekad moramo proći rođenje koje se događa u tvrdoj štalici, na oštroj slamici, ali božićno otajstvo nam svjedoči da Bog koji se rađa kao maleno dijete uvijek je prisutan među nama, uvijek je blizak svakome čovjeku, svakome vjerniku. Draga braće i sestre, dragi vjernici, dragi gledatelji, evo s tim mislima koje nas pozivaju da zastanemo kraj božićnog otajstva, da zastanemo malo u tom divljanju prema Bogu koji želi svakome čovjeku biti blizak, koji se rađa za svakome, za svakog od nas. Svima vama želim sretan Božić, svima vama želim jednu novu, uspješnu i blagoslovljenu godinu koja je pred nama.